Danas se družimo s ekipom koja nekoliko puta godišnje doslovno daje dio sebe kako bi nekome spasila život. Riječ je o dobrovoljnim darivateljima krvi koji su prošloga tjedna proslavili i svoj dan u čast prvoj akciji darivanja krvi održanoj na području Hrvatske 1953. godine. Ta prva akcija u Hrvatskoj dogodila se upravo na području našega grada. Danas smo ponovno u Sisku na još jednoj modernoj akciji darivanja krvi u sklopu tjednog ciklusa akcija u organizaciji Gradskog društva Crvenog križa Sisak. Današnja akcija koja se održava u prostoru Crvenog križa u Tomislavovoj traje do 15 sati. Ukoliko ne stignete na nju, imate priliku doći na neku od drugih akcija ovoga tjedna, a kakav je raspored doznaćemo od Željke Harčević iz Gradskog društva Crvenog križa Sisak koja je ovdje s nama. Željka, dobar dan. Dobar dan. Evo, ajmo čuti kakav je raspored akcija i kada se naši dobrovoljni darivatelji mogu odazvati. Da, tako je. Danas smo ovdje do 15 sati u Gradskom društvu Crvenog križa Sisak. Sutra u srijedu smo u društvenom domu Rafinerija nafte Sisak. Tamo ćemo biti od 9 do 12 sati. U četvrtak ponovno smo u Tratoriji od 10 do 18 sati. To je veliki teren pa imamo jednu malu pauzu od pola sata koja je od 13:30 do 14 sati. I u petak smo ponovno ovdje u Crvenom križu od 9 do 12 sati, a nakon toga u vatrogasnom domu u Sunji od 14 do 16 sati. Evo, čuli ste kakav je raspored akcija. Sve detalje o akcijama u organizaciji Gradskog društva Crvenog križa Sisak imate i na Sisak portalu. Dakle, darujte krv, spasite život.